četvrta godina međunarodnog rukometnog kampa Ratko Nikolić. Od samog početka na Goču prije 4 godine, 2 godine u Matarškoj bandi su djeca trenirali, znači, i na balonu i na otvorenom. Ove godine imamo stvarno vrhunske uslove za razvoj i napredak, znači, igrača ovdje, znači, u Vrnjačkoj banji, u sali Vlade Divac i samo, znači, smještaj hotela, znači, Danice, gdje imamo sve preduslove za jedan, znači, vrhunski kamp. Svake godine ovaj kamp izrasta je jedan od najboljih u Europi. Svakako da raduje činjenica da imamo djece sa svih krajeva Europe, gdje su to djece koja dolaze iz najboljih klubova, tako da sva djeca koja su tu imaju od koga da nauče, da vidimo, znači, do sada su njihov tehnički potencijal, da se ne dograde, znači, možda nekom savjetima više, znači, za tih 7 dana koliko oni provedu na kampu, tiče, znači, nekog kondicionog dijela, tako da će sigurno kada odu u svoje klubove svi igrači imati i puno savjeta i puno prostora za napredak, kako bi u godinama koje slijede oni predstavljali svoje zemlje, znači, međunarodnom nivou i sigurno igrali, znači, u tim nekim našim najjačim klubovima ovdje na Balkanu. Sam Ratkov koncept i ekipu koju okupio je jedan tim zaista kvalitetnih, prije svega, znači, osoba i stručnjaka. Sebe nesebično daju za svaki savjet, za svaki trening, tako da svi oni koji žele da dođu na ovaj kamp, da se uvjere naš rad, su dobrodošli i ovim putem želim velike pozdravlje iz Vrnjačke banje.